Nisam znao da engleski i matematika imaju išta zajedničko. Antonio, kakva ti je bila danas nastava? Dobro. Dobro? Jel ti se sviđalo ovako raditi u školi? Da. Što ti se najviše svidjelo? Pokusi. Koji pokusi? Koji smo radili učionici. Ovi učionici. A kako ti se svidjelo ono što smo radili na tabletima kad si morao prstićem? Ovaj sat je bio jedan od najboljih sati matematike do sad. Jako volim Kinect, već sam radio na njemu, kutevi su mi svi pomogli, slično je sa našom pametnom pločom i eto, ništa drugo nemam za dodat. Sve u svemu super, ponovo bi.